Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan, dobar dan. Na osnivačku skupštinu podružnice Domovinskog pokreta u Primorsko-goranskoj županiji. Izjave će dati potpredsjednik Hrvatskog sabora i predsjednik Domovinskog pokreta dr. Miroslav Škoro i kandidat za predsjednika podružnice brigadir Ivan Svoj. S mojim potom možete postavljati pitanja. Uvaženi i poštovani predstavnici medija, hvala što ste došli. Evo, ovdje i na neradni dan, nedjelja je, ali u ovim teškim epidemiološkim uvjetima, uvjetima kada smo zbog politike vladajućih, trenutno najgori u Europi po borbi protiv koronavirusa, poštujući epidemiološke mjere što je kvalitetnije i što je brže moguće. U demografskom smislu ostala bez jako puno mladih ljudi i nažalost je šampion po iseljavanju. Nije ni moja Slavonija, ni Osijek, nego upravo Rijeka, koja je predstavljena u puno situacija kao nešto u što bi se trebali ugledati. Ja smatram da je to nešto što treba promijeniti, da se bez obzira na svoj svjetonazor okrenu političkim rješenjima koji će biti na dobrobit nas i naše djece. Sigurno ćemo imati osobu iza koje ćemo stati i u županiji, Primorsko-goranskoj i u gradu Rijeci, ali trenutno mi smo o tome razmišljali, kad osnovimo podružnicu, tek onda ćemo steći uvjete da možemo u jednom demokratskom procesu vidjeti imamo li u svojim redovima ljude koje možemo ponuditi kao opciju. Dragi naši članovi, uvaženi i cijenjeni gosti, dragi prijatelji, sve vas srdačno pozdravljam i zahvaljujem na vašem dolasku na ovu osnivačku skupštinu podružnice Domovinskog pokreta Primorsko-goranske županije ovdje u Rijeci. Dobro nam došli.